Draga djeco, sada ćemo odraditi jedno ponavljanje i vježbu. Opet se tiče, znači, sintaktičkog ustrojstva rečenice, vrsta jednostavnih rečenica i vrsta riječi, što je gradivo kojim se trenutno bavimo. Pred vama će se naći nekoliko zadataka. Molim vas da prvo pokušate zadatak riješiti samostalno, te potom pogledate rješenje kako biste vidjeli jeste li to učinili ispravno i na taj način razriješili nekakve nedoumice oko pojedinog dijela gradiva, ako one postoje. Znači, ja ću riješiti zadatke, ali bih voljela da zaista samostalno pokušate provježbati ono čime se trenutno bavimo. Za početak, dotaknut ćemo se jednostavne rečenice, jer su jednostavne rečenice naše područje, pa ćemo dopuniti. Jednostavna rečenica ima jedan. I na ovu crtu je potrebno nadopuniti što to ima jednostavna rečenica i zbog čega mi nju prepoznajemo, a potom možemo i jednostavnu rečenicu podijeliti na dvije vrste jednostavnih rečenica, to su one koje imaju samo predikat i subjekt i one koje imaju predikat i subjekt i dodatke. Pa pokušajte riješiti prvo samostalno. Jednostavna rečenica ima dakako jedan predikat, jer smo rekli da upravo po jednom predikatu prepoznajemo jednostavnu rečenicu. Dakle, rečenica po sastavu može biti jednostavna jer ima jedan predikat, odnosno jedno srce rečenice, jezgru rečenice, temeljni dio rečenice koji otvara mjesta ostalim rečeničnim dijelovima. A s obzirom na rečenične dijelove, jednostavna rečenica može biti neproširena ako ima samo dva osnovna dijela, a to su predikat i subjekt, te ako ima predikat, subjekt i dodatke, može biti proširena zato što smo osnovnim rečeničnim dijelovima, predikatu i subjektu dodali dodatke. Drugi zadatak glasi, odredi zadane rečenice prema sastavu, znači jednostavne rečenice jesu li neproširene ili proširene, podcrtaj predikat i označi je li predikat glagolski ili imenski. Prva rečenica glasi Andrija Maurović je crtač, a druga nacrtao je prve hrvatske stripove. Sada lijepo zaustavite prezentaciju, pokušajte samostalno ovo odrediti, te ju potom pokrenite i to vam neću ponavljati, znači to tako činite za svaki zadatak kako bi ovo uvježbavanje i ponavljanje imalo pravi smisao. Andrija Maurović je crtač, predikat je crtač, tko ili što je crtač, crtač je Andrija Maurović. Andrija Maurović je u ovoj rečenici subjekt. I baš zato što rečenica ima samo subjekt i samo predikat, možemo reći da je ona neproširena, dakle jednostavna neproširena rečenica. A predikat nam čine pomoćni glagol biti i imenica, pa znamo da je to imenski predikat, zato što imenski predikat čine pomoćni glagol i imenica, pridjev, zamjenica ili broj, odnosno imenske riječi. Nacrtao je prve hrvatske stripove, predikat je nacrtao je, tko ili što je nacrtao, nacrtao je on, za ovakav subjekt kažemo da je neizrečen, nacrtao je koga ili što, nacrtao je stripove, stripove je objekt izravni u akuzativu, a prve i hrvatske su atributi pridjevni koji se nadovezuju na imenicu stripove, pa možemo vidjeti da imamo neizrečeni subjekt, predikat, dopune predikatu, imeničke dopune, pa to više nije neproširena rečenica nego proširena zbog toga što ima predikat, subjekt i dodatke, a nositelj predikata je glagol, pa je u drugoj rečenici glagolski predikat. Pronađi neoglagoljenu besubjektnu i rečenicu s neizrečenim subjektom među zadanim rečenicama. Prva rečenica je zahladnjelo je, druga volim čitati stripove i treća dobar crtež. Sve ovo su vrste jednostavnih rečenica s kojima smo se do sad susreli. Zahladnjelo je, mi ne možemo sa sigurnošću odrediti subjekt, pa za takvu rečenicu kažemo da je besubjektna. Volim čitati stripove. Tko voli čitati? Volim čitati ja. Subjekt postoji, ali je on neizrečen, pa je to rečenica s neizrečenim subjektom. I dobar crtež, isto kao i vatra, požar, dobar dan, laku noć. To su neoglagoljene rečenice. Dakle, ovime smo ponovili
Što je srce rečenice, koji su osnovni rečenični dijelovi, kakva jednostavna rečenica može biti prema sastavu, dakle jednostavna i složena, u našem slučaju jednostavna, neproširena ili proširena. Ponovili smo što je glagolski, što je imenski predikat i vrste jednostavnih rečenica. Iz zadane rečenice ispiši predikatni i subjektni skup. Znači, predikat i subjekt su osnovni rečenični dijelovi. Rečenica koja ima samo predikat i samo subjekt je jednostavna neproširena rečenica. Ali ako mi ovim rečeničnim dijelovima dodamo neke dodatke, tada dobivamo proširenu rečenicu, a rečenične dijelove možemo povezivati u skupove. Pa smo tako učili da postoji subjektni skup, predikatni skup, objektni, atributni i apozicijski skup. Da bismo mi odredili subjektni skup i predikatni skup, moramo prvo odrediti subjekt i predikat. Dakle, krećemo uvijek od predikata. Autor našeg prvog stripa rodio se u mjestancu Mulu pokraj Kotora početkom prošlog stoljeća. Uvijek rečenicu čitamo koliko god je potrebno puta da shvatimo njezin smisao. Predikat je rodio se. Tko ili što se rodio? Rodio se autor, autor je subjekt. Pa da vidimo koji se to dodaci nalaze uz predikat, a koji uz subjekt, kako bismo s lakoćom mogli odrediti predikatni i subjektni skup. Autor našeg prvog stripa rodio se u mjestancu Mulu pokraj Kotora početkom prošloga stoljeća. Ponovno čitam rečenicu. Predikat sam odredila. To nam je prvi korak. Subjekt smo odredili, to je drugi korak i sad nam slijede dopune predikatu. Rodio se u mjestancu Mulu pokraj Kotora početkom prošlog stoljeća. Vidim da je u mjestancu Mulu pokraj Kotora priložna oznaka mjesta. A početkom prošlog stoljeća mi odgovara na pitanje kad se rodio, to je priložna oznaka vremena. Potom, dakle, riješili smo treći korak, objekta nema. Autor našeg prvog stripa, autor je prva imenica, znači određujem četvrti korak imeničke dopune, autor. Stoji li mi što uz imenicu autor? Autor našeg prvog stripa, autor stripa, autor koga čega stripa, imenica u genitivu, odmah mi je sinulo da je to atribut imenički. I uz imenicu stripa imam neke dvije riječi, dakle imam riječ našeg, imam riječ prvog, našeg je zamjenica, našeg stripa, odmah mi je ponovno sinulo da je to atribut pridjevni, a prvoga je broj, također atribut pridjevni. I sad malo pogledam, vidim da uz subjekt, autor našeg prvog stripa, stoje ovi dodaci, dakle ovo je subjektni skup, s time da ovdje zapravo imamo dva atributa pridjevna i jedan atribut imenički kao dio subjektnog skupa. Što imamo kod predikata? Imamo priložnu oznaku mjesta, priložnu oznaku vremena, dakle sve ovo rodio se u mjestancu Mulu pokraj Kotora početkom prošlog stoljeća je predikatni skup. Tu ne smijemo zaboraviti predikat i subjekt također kao dio skupa. No ovdje isto imamo jednu situaciju, početkom koga čega stoljeća imamo atribut imenički imenica u genitivu i prošloga je atribut pridjevni koji također stoji uz imenicu. Dakle, prvi korak u određivanju, znači imamo služba riječi u rečenici i postoje neki koraci koji nam olakšavaju kako je odrediti. Prvo, tražimo predikat, znači tražimo srce rečenice jer predikat otvara mjesto ostalim rečeničnim dijelovima. Prvi rečenični dio kojem otvara mjesto je subjekt. Subjekt može biti izrečen, neizrečen, rečenica može biti i bez subjekta. Treći korak nam je da tražimo dopune predikatu, dakle tražimo priložne oznake i objekt. I četvrti korak je da tražimo imenice, te atribut i apoziciju. I to su nam, znači imamo četiri osnovna koraka u određivanju službe riječi u rečenici. Svaka riječ u rečenici ima svoju službu.
Ponovno imamo istu rečenicu i sad će nam ovaj zadatak biti lakše riješiti zbog toga što smo riješili prethodni i izanalizirali rečenicu. Znači, iz rečenice treba ispisati atribute i odrediti vrstu riječi u službi atributa. Rekli smo da krećemo od imenica, znači to nam je onaj četvrti korak kad tražimo imenice i dopune imenicama, a to su atributi a pozicija. Dakle, idemo redom. Autor je prva imenica. Imamo li koju riječ koja nam je povezana s imenicom autor? Autor koga, čega? Stripa. Znači, imamo imenički atribut, našli smo ga, odredimo mu vrstu riječi, dakle, to je imenica muškoga roda jednine u genitivu, jer je imenički atribut uvijek u imenica u genitivu. E sad, druga imenica nam je upravo taj imenički atribut i vidjeli smo da uz njega stoje dvije riječi. To su našeg i prvog. Našeg je atribut pridjevni. Zbog čega? Zbog toga što je to zamjenica, u ovom slučaju posvojna zamjenica, koja stoji uz imenicu stripa, pa je ona isto ako je posvojna zamjenica muškoga roda jednine u genitivu, a prvog je broj koji se nalazi uz imenicu, dopunjuje ju, dakle zamjenica i broj su u službi pridjevnog atributa. Zamjenica je vrsta riječi, pridjevni atribut je služba riječi. Broj je vrsta riječi, pridjevni atribut je služba riječi. Rodio se u mjestancu Mulu pokraj Kotora početkom prošloga stoljeća. Ovdje imamo imenicu stoljeća i prošloga uz nju. Prošloga je pridjev koji se nalazi uz imenicu stoljeća. Ovo stoljeće, znači srednji rod jednina, koga čega stoljeća genitiv. A za to stoljeće smo također rekli da je to imenski atribut uz imenicu početkom koga čega stoljeća. I usput da ponovimo još jednu imeničku dopunu, a to je apozicija. Dakle, imamo mu i imenicu mjestancu koja nam pobliže opisuje imenicu mu i to je apozicija. Ovime smo ponovili pridjevni atribut, koje vrste riječi, a to su zamjenica, broj i pridjev mogu stajati u službi pridjevnog atributa i koja vrsta riječi i u kojem padežu je uvijek imenički atribut. Kao što smo rekli, imenički atribut se ponovno nalazi s desne strane od imenice, a pridjevni atributi se nalaze s lijeve strane. Imenice, to je ovako jedan mali podatak koji vam možda može olakšati određivanje pridjevnog imeničkog atributa, ali je uvijek potrebno rečenicu čitati u cijelosti. Sljedeća rečenica kaže, odnosno zadatak, da iz iste rečenice ispišemo priložne oznake koje smo mi već svrstali, ako se dobro sjećate, u predikatni skup, pa moramo odrediti i vrstu. Rodio se, rekli smo da je predikat. Gdje se rodio? U mjestancu Mulu pokraj Kotora. Dakle, gdje? To je priložna oznaka mjesta. Odgovara na pitanje gdje. I u mjestancu Mulu pokraj Kotora je priložna oznaka mjesta. A kad se rodio? Rodio se početkom prošloga stoljeća. To je priložna oznaka vremena. Pitanje je kad i nju ćemo ispisati pod priložnu oznaku vremena. Iz zadanih rečenica ispiši priložne oznake i objekte, dakle ponovno smo u srcu rečenice i njegovim dodacima, a to su priložne oznake i objekti. Sad ćemo ponoviti kakav je to izravni objekt, a kakav je neizravni objekt. Dakle, pročitajte rečenice, odredite predikat, nađite priložne oznake koje su vam zadane kao i zadane objekte. Glavni junaci stripa uvijek hrabro štite slabije, predikat je štite. Rečenica ima jedan predikat, znači jednostavna je, ima dodatke, znači to je jednostavna proširena rečenica. Priložna oznaka vremena, znamo da ona stoji uvijek uz predikat, pa idemo vidjeti postoji li negdje neka riječ koja ima službu, a da nam odgovara na pitanje za priložnu oznaku vremena. Glavni junaci stripa uvijek hrabro štite slabije. Uvijek
je priložna oznaka vremena, a hrabro, hrabro bi bila priložna oznaka načina jer odgovara na pitanje kako. Znači, priložna oznaka načina, priložna oznaka vremena. Junački se bore za pravdu, kako se bore, znači se bore je predikat, kako se bore, bore se junački, to je priložna oznaka načina, dakle imamo dvije priložne oznake načina i jednu priložnu oznaku vremena. Da vidimo sad objekti izravni. Glavni junaci stripa uvijek hrabro štite slabije. Štite koga ili što? Štite slabije. Junački se bore za koga ili što? Znači ovdje imamo objekt u akuzativu, ali akuzativ je s prijedlogom, pa to nije izravni nego neizravni objekt. Dakle, neizravni objekt je za pravdu. Ovdje imamo jednu još situaciju, znači osim što smo ponovili priložne oznake i objekt, sad ćemo ponoviti i imenički i pridjevni atribut. Dakle, tko se bori, bore se junaci, jel tako? Junaci su subjekt, odnosno oni štite slabije i bore se za pravdu. Kakvi su ti junaci? Ti junaci su glavni. Znači, to je atribut pridjevni koji se nalazi, evo ga opet, s lijeve strane imenice. Junaci koga čega stripa, imamo imenicu u akuzativu što je atribut imenski i on se nalazi s desna. Dakle, ponovili smo dopune srcu rečenice, dopune predikatu, ali i pridjevni imenički atribut. I znamo da je objekt izravni uvijek u akuzativu ili djelnom genitivu, a objekt neizravni je akuzativ s prijedlogom, dativ, lokativ, instrumental i genitiv koji nije djelni i to moramo znati da bismo znali prepoznati izravni objekt i neizravni objekt. A priložne oznake vremena, odnosno priložne oznake, priložna oznaka vremena je jedna od njih, priložna oznaka mjesta, priložna oznaka načina i priložna oznaka uzroka. I sljedeće rečenice ispiši izravni i neizravni objekte im odredi padež. Ono što ćemo mi sada napraviti je da ćete vi samostalno u ovoj rečenici u cijelosti odrediti službu riječi. Pa to učinite i onda pogledajte jeste li učinili ispravno, a usput ćemo naravno odrediti izravni i neizravni objekt. Kipar Ivan Meštrović pružio je pomoć studentu Mauroviću u gradu Zagrebu. Predikat je pružio je. To je glagolski predikat zbog toga što je nositelj predikata glagol. Tko ili što je pružio, pružio je Ivan Meštrović. Rekli smo kad je vlastito ime je subjekt ako je u nominativu i naravno podudara se s predikatom. Znači, prvi korak je napravljen, odredili smo predikat. Drugi korak, odredili smo subjekt. Treći korak, tražimo objekt i priložne oznake. Pružio je koga ili što pomoć, znači to je objekt izravni u akuzativu jer smo ranije rekli da je u akuzativu objekt izravni. Pružio je pomoć komu ili čemu? Pružio je pomoć Mauroviću jer je to vlastito ime, znači objekt neizravni u dativu. Rekli smo vlastito ime će uza se imati najčešće apoziciju, ali ako je vlastito ime zapisano kao objekt ili subjekt, onda njega moramo označiti. Kako ćete razlikovati subjekt i objekt? Subjekt je povezan s predikatom, znači predikat subjektu otvara mjesto i subjekt je uvijek u nominativu, a vlastito ime u nekom drugom padežu je vjerojatno objekt, no opet ponavljam, rečenicu moramo čitati u cijelosti kako bismo po smislu već vidjeli gdje je radnja, gdje je vršitelj radnje, predmet radnje, okolnosti radnje i sl. E sad, gdje mu je pružio pomoć? Pružio mu je pomoć u gradu Zagrebu, to je priložna oznaka mjesta. Znači, imamo li još nešto? Nemamo. Odredili smo predikat, odredili smo subjekt, odredili smo objekt i priložne oznake, odredili smo izravni objekt i odredili smo neizravni objekt, te nam je četvrti korak, znači imenice, pa zbog njih možemo naći atribut i apoziciju.
Prva imenica je kipar, uz nju ništa ne stoji, ali ovdje vidimo vlastito ime i mi zbog ove imenice ovdje, koja je pozicija, znamo tko je bio Ivan Meštrović. Pružio je pomoć Mauroviću, ali mi zbog ove riječi znamo tko je bio Maurović, pa je to A pozicija uz vlastito ime Maurović. I Zagreb, znamo da je Zagreb grad, zbog ove imenice pa je to A pozicija. Našli smo A poziciju, atributa u ovoj rečenici nemamo. U sljedećim rečenicama podcrtaj pozicijski skup i stavi zarez gdje je potrebno. Rekli smo da postoji subjektni skup, predikatni, atributni, a pozicijski objektni, a atributni skup ako se nalazi iza imenice vlastite i na nju se odnosi i obilježava i onda ga odvajamo zarezom. Andrija Maurović, otac hrvatskog stripa, proveo je djetinjstvo u Dubrovniku. Andrija Maurović nam je ovdje subjekt i vidimo da je on otac hrvatskog stripa, pa je ovo ćemo odvojiti zarezima jer je ovo apozicijski skup. Otac je apozicija, koga čega stripa atribut imenički i hrvatskog atribut pridjevni. Idemo to zapisati. Dakle, ovo je apozicija. Odnosi se, znamo da je Andrija Maurović otac. Otac je koga čega stripa, imenica u genitivu znači atribut imenički i hrvatskog je atribut pridjevni uz imenicu stripa. E sad, proveo je predikat. Gdje je proveo? U Dubrovniku. Priložna oznaka mjesta. Koga ili što je proveo? Proveo je djetinjstvo, znači objekt izravni u akuzativu. Priznati crtač i karikaturist Maurović nazvan je stari mačak prema svom liku. Atributni skup se ovaj put nalazi ispred, pardon, a pozicijski skup se nalazi ispred vlastitog imena. Crtač i karikaturist su apozicije, priznati je atribut i ovdje ne pišemo zarez. Dakle, apozicijski skup kada se nalazi iza imenice na koju se odnosi odvaja se zarezom. Podvuci imenički atribut i pretvori ga u pridjevni. Priznanje struke, priznanje koga čega struke, to je atribut imenički, njega možemo preoblikovati u pridjevni da je recimo to strukovno priznanje, jer je to priznanje struke. Dopuni. Glagolski dodaci su za kraj, znači rekli smo da su to priložne oznake i objekt, imenički dodaci su atribut i apozicija. Priložna oznaka i objekt su dopune predikatu, odnosno srcu rečenice, a atribut i apozicija su dopune imenicama. Dopuni. Što izriče objekt? Predikat je radnja, subjekt je vršitelj radnje, objekt izriče predmet glagolske radnje, a priložne oznake označuju okolnosti vršenja glagolske radnje, a to su mjesto, priložna oznaka mjesta, vrijeme, priložna oznaka vremena, način, priložna oznaka načina i mi smo još učili da je to i uzrok, odnosno priložna oznaka uzroka. I ovime smo došli do kraja.